Jako je lijepo biti mama. Ja sam od uvijek htjela imati djecu. Nije uvijek lako, zato što su mi dvoje od njih, stariji i najmlađi su u spektru autizma, tako da je to malo izazov. Ponekad se malo i zapitam jesam li ja u mogućnosti da ih vodim kroz ovaj život. I zato mi je dobro što ste vi tu. Znam gdje se mogu osloniti i kad mi nešto nije jasno, ja se mogu javiti i pitati to nam se dogodilo, šta sada pokraj toga. Možda u trenutku savjet neće biti primjenjiv, ali je meni dovoljno što sam ja porazgovarala s vama. Hoće li Lucija ovaj tjedan biti tu, hoćemo li ići, jer ima taj kontinuitet kada oni znaju da će ovaj tjedan ići, da mogu porazgovarati, mogu se izraziti i da se olakšaju kroz taj tjedan što su prošle.